Ova marijanska godina. Hodite u pouzdanju, pomažite moj plan. Ova marijanska godina koju je na moje unutrašnje nadahnuće odredio Papa za cijelu crkvu, izvanredni je događaj milosti i milosrđa. U toku ove godine pozivam svu djecu crkve da se okupe sa mnom u cenakulu trajne molitve. Osobito želim da se moli Sveta Krunica, i to od onih maleni, bolesnih, siromašnih i grešnih. Ovite svijet lancem krunice da biste za sve postigli milost i milosrđe. Umnožite svoje cenakule molitve. Tokom ove godine sve potičem da odgovore na moj zahtjev da se posvete mom bezgrešnom srcu. Ova moja molba nalazi praktično ostvarenje u mom svećeničkom marijanskom pokretu kojeg ja sama stvaram i širim u svakom dijelu svijeta kako bi sve prizvala posveti koju želim i zahtijevam. Moja je majčinska i živa želja da se za vrijeme marijanske godine dijela mog svećeničkog marijanskog pokreta javno prihvati s radošću i zahvalnošću od strane crkve. Od osobitog je značenja za razvoj velikih događaja koje sam vam prorekla, hoće li se za vrijeme ove godine konačno uslišati moja molba upućena mojoj kćeri sestri Luciji iz Fatime, da mi Papa posveti Rusiju sa svim biskupima svijeta. Tokom ove godine pozivam sve svoje sinove da se okupljaju u mojim brojnim svetištima, razasutim po svem svijetu radi sveopćeg zazivanja moje majčinske pomoći. Neka taj zaziv prate i osobna i zajednička djela pokore i zadovoljštine za teške pojedinačne i društvene grijehe što se sve više čine. Stoga vam obećavam da ću u ovoj marijanskoj godini ja sama posjedovati radi ostvarivanja jednog dijela onoga što je prorečeno, a što se zasad još čuva pod tajnom i u tišini. Ove godine ja ću pokazati crkvi i svijetu svoju veliku moć. Moje će svjetlo zasjati jače i počet će se izvršavati veliki događaji. Zato sve pozivam da ne propuste uzalud jednu takvu izuzetnu priliku milosti, koju je s ovom marijanskom godinom Gospodinovo milosrđe još dopustilo crkvi i cijelom čovječanstvu.